Sada će govoriti poštovana zastupnica Karolina Vidović Krišto, izvolite. Dame i gospodo, premijer Plenković je u ponedjeljak zaprijetio represijom svima onima u Hrvatskoj koji se budu suprotstavljali korupciji. Plenković tom izjavom svjedoči da se počeo gubiti jer ne podnosi stres i time povezani strah iz razloga što je uhvaćen u otvorenoj korupciji. Plenković je u korupciji od slučaja Borg, INA, softvera, Gabrijele Žalac. U bilo kojoj drugoj članici EU situacija u kojoj se Hrvatska nalazi ne bi bila moguća jer bi profesionalni mediji i funkcionalno pravosuđe svojim djelovanjem onemogućili ovakovo bezakonje. Hrvatski građani nisu izloženi samo korupciji, već i sustavnom omalovažavanju i vrijeđanju od strane vladajućih od narođenih elita. Prije nekoliko dana objavljena je vijest da se zagrebački gradonačelnik Tomašević dogovorio sa sindikatima o povećanju plaća. Već spominjani kontrolirani mediji kao što su Indeks i Jutarnji list raznim su tekstovima vrijeđali dostojanstvo zaposlenika Zagrebačkog holdinga, nazivajući ih uhljebima. Znači, uhljebi su zaposlenici Čistoće, Zrinjevca, Vodovoda, Plinare, domova zdravlja ili domova umirovljenika. A upravo navedeni zaposlenici su ljudi koji svoju plaću krvavo zarađuju, marljivo i vrijedno rade za plaću koja nije dostojna pristojnog života te u potpunosti ponižavajuća za ono što ti ljudi privređuju. Istina je pak da stvarni uhljebi jesu krivci za minimalne plaće u Hrvatskoj i loš životni standard. Stvarni uhljebi u Hrvatskoj nisu vrijedni radnici, već mediji, pravosuđe i vladajuće političke strukture. Oni ne privređuju ništa za Hrvatsku, oni Hrvatsku potkradaju i blokiraju. Jer u Zagrebačkoj Čistoći je plaća 750 eura, a u Čistoći grada Wiesbadena pored Frankfurta vozač kamiona zaradi 3000 eura. A u tom istom Wiesbadenu brašno, kruh, sir i mlijeko imaju istu cijenu, da pače, vrlo često i jeftiniju nego u Hrvatskoj. Kako je to moguće? Tko je krivac za niske plaće i visoke cijene u Hrvatskoj? Krivce za niske plaće vidjeli smo u aferi INA, u kojoj se ukralo milijardu kuna. Tu pljačku čak nitko ne bi ni primijetio, unatoč brutalnom iznosu, da je prvooptuženi Davor Škugor bio lukaviji i novce transferirao u inozemstvo umjesto na račun svoga umirovljenoga oca. Za premijera Plenkovića su pak lopovluci potrošena tema. Time poručuje da su Francuzi, Nijemci, Austrijanci, Slovaci i Rumunji glupi i nisu mudri kao on, jer se tamo afere rasvjetljavaju, ukradeno se vraća pokradenima, a onaj tko ima odgovornost za krađu biva procesuiran. Slučaj INA je vrh ledenog brijega, jer kao što vidimo, Hrvatskom se ne upravlja putem zakonom propisanih procedura, već putem SMS-ova. Tako glasnogovornik vlade Marko Milić naređuje državnim tvrtkama koga se ima zaposliti. To znači, natječaj za zapošljavanje su obična predstava za javnost. Predsjednik Sabora Jandroković pak protivno svakoj logici i svojim zakonskim ovlastima određuje koliko će i koja firma dobiti drvne građe. Je li se što dogodilo predsjedniku Sabora, koji inače glavni kočničar parlamentarizma u Hrvatskoj? Nije. Jer Jandroković, koji je kompromitiran još od vremena Sanadera, Hrvatski sabor je blokirao, te je Hrvatski sabor najgore funkcionirajući parlament u cijeloj EU. Sve navedene zlouporabe su u potpunosti ilegalne i protuzakonite, jer kada bi Hrvatski sabor nadzirao vladu, kada bi Porezna uprava radila sukladno zakonu, kada bi SOA i policija radile sukladno zakonu, kada bi sudovi sudili sukladno zakonu i kada bi DORH radio po zakonu, u Hrvatskoj bi plaće bile duplo više, gospodarstvo bi nam bilo duplo veće i blagostanje bi vladalo u Hrvatskoj. Ali odnarođene elite nemaju mjere u svojim zlouporabama. Tako primjerice Državno sudbeno vijeće imenuje za predsjednika Županijskog suda u Splitu Bruna Kleina, čovjeka koji je javno uhvaćen kako za vrijeme lockdowna pijanči s bivšim gradonačelnikom Željkom Kerumom. Znači, poljoprivrednika u Varaždinu se zbog obrađivanja vlastitoga polja drakonski kažnjava jer nije poštivao zabrane u lockdownu. Britanski premijer Boris Johnson je morao podnijeti ostavku zbog kršenja pravila u lockdownu.
ali hrvatski DSV kaže fučkamo na zakone i pravila, mi možemo što hoćemo i sudac koji uopće ne bi smio biti sudac biva imenovan za predsjednika županijskog suda. S obzirom na sve navedeno, u potpunosti je jasno da se stječu uvjeti za odlučno suprotstavljanje svih demokratski mislećih ljudi protiv općeg bezakonja u kojemu se napiranih struktura i zato je domoljubna i građanska dužnost suprotstaviti se ovoj društvenoj dekadenciji koja vlada Hrvatskom. I budite svjesni, i vi iz DSV-a, vi iz vlade, vi iz vladajuće većine, da će vam se ogromna većina hrvatskih građana suprotstaviti i neće trpjeti poniženja i obespravljenost koju činite. Stići će vas zaslužena kazna. Poštovani zastupnik Stephen Nikola Bartulica, izvolite. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče Sabora, kolegice i kolege. Danas je nam na dnevnom redu novi zakon o obnovi. Ja ću samo ukratko reći da što građani misle o stanju sa obnovom i radom vlade se moglo vidjeti neki dan kad je jedan gospodin tu u Zagrebu se obratio ministru Bačiću. Mislim da je to dobar odraz što narod misli. Što se tiče ovog novog zakona, rekao bi too little too late, dakle premalo i prekasno. Nemoguće je vratiti vrijeme koje je izgubljeno. Međutim, još jednom ću upozoriti da sami koncept obnove od početka je bio potpuno promašen i javna uprava je zakazala i nemam, nažalost, razloga misliti da će se nešto bitno promijeniti. Međutim, jutros ću iskoristiti priliku da govorim o jednoj bitnoj temi. Mislim da ćete se složiti da nije ne tema, nego je jako bitna tema, a radi se o novom izbornom zakonu. Mi još ne znamo što će nam doći ovdje na uvid u Sabor, međutim, dugo se špekulira o tome i treba naznačiti nekoliko stvari koje već duže vrijeme obilježavaju našu političku scenu. A to je prije svega da ovakav izborni zakon, po mom uvjerenju, je duboko nepravedan. Znamo da svi nemamo isti demokratski legitimitet, slažem se sa Ustavnim sudom da treba određene stvari prilagoditi, međutim, često se samo govori o 10 izbornih jedinica. Ja bih govorio danas i o 11. i o 12. Dakle, mislim da je potpuno neprimjereno s obzirom na broj Hrvata u inozemstvu i nažalost ta dijaspora samo raste, ne smanjuje se, nego raste i to svi znamo. Imaju, dakle, Hrvati vani samo 3 zastupnika. Dakle, često ističem da u našoj politici ima jako puno cinizma, licemjerja i slično. Mislim, na ovom primjeru to se najbolje vidi. Dakle, iz vladinih redova često se hvale Hrvati u dijaspori kako su važni, kako nam puno znače, kako su dobro došli u Hrvatsku i slično, ali kad dođe pitanje dopisnog ili elektroničkog glasovanja, kako bi im olakšalo da glasuju, tu nema sluha. Tu nema sluha jer očito su prepoznali da ti ljudi nisu oduševljeni sa radom HDZ-a već zadnjih 20 godina i ne predstavlja više njihovo biračko tijelo. Dakle, njih ne smeta što se smanjuje godinama broj birača i to usput treba reći da niko pouzdano ne zna koliko ima zapravo Hrvatska birača, pogotovo inozemstvo. Pokušavam ovih dana saznati te podatke da bi mogao točno znati koliko je mogućih birača koji glasuju, ali ću reći iz prošlih izbora otprilike isti broj birača. Dakle, otprilike isti broj birača su izabrali 3 zastupnika na listi za dijasporu, a isti broj za 8 koji predstavljaju manjine. Dakle, postavlja se načelno pitanje da li je to pravedno i u skladu sa nekim demokratskim normama. Često čujem argument da Hrvati koji su napustili našu zemlju ne plaćaju više poreze u Hrvatskoj i to ih diskreditira i diskvalificira zapravo da bi dalje glasovali. Međutim, iz podataka 2021. ovo je jako važno da javnost zna. Iz 2021. službeni podaci govore da
radničke doznake, dakle uplate iz inozemstva naših ljudi u Hrvatsku su bile više nego što je Hrvatska zarađivala od turizma. Po nekim procjenama tih doznaka, udio tih doznaka u ukupnom našem BDP-u iznosi oko 7%. Oko 7%. Dakle, puno toga, nažalost, nije se promijenilo, kao u vrijeme komunizma kad su naši ljudi odlazili, pa među ostalim i moji roditelji, pa slali rodbini i članovima obitelji novac natrag. To se nastavlja i danas, ali kad dođe vrijeme izbora, sve se čini da se otežava tim ljudima da odlučuju. A to nije u interesu Hrvatske. U našem interesu je da ti ljudi i dalje imaju osjećaj da nešto ovisi o njima i da Hrvatska računa na njih, pa i na njihov povratak danas sutra. Domovinski pokret će i dalje upozoravati na to, jer uvjereni smo da ovo stanje je duboko nepravedno. Hvala.